U uskrsnoj poslanici kardinal Puljić i monsignor Vukšić upozoravaju na razne strahove koji su se u ovo pandemijsko vrijeme uvukli među ljude. Osim straha od bolesti i smrti, tu je strah od ekonomske krize i samog preživljavanja. Vjernicima u cjelokupnom životu, pa i u njihovim strahovima, uzor Isus Krist i njegovo ponašanje, poručuje kardinal Puljić. Slavimo Kristovo uskrsnuće u ovom ozračju raznih strahova. To slavlje, osim što je sjećanje na događaje uskrsnuća Isusa iz Nazareta, također je doživljaj Isusa Krista u našoj sredini. Isusa koji će nam ukloniti strah i unijeti snagu vjere, kojom ćemo se nositi sa svim izvorima straha te živjeti nadu. Sve što proživljavamo trebamo živjeti u svjetlu Kristovu. Stoga ne dajmo duhu sekularizma da nam Isusa istira iz srca, iz naše obitelji i iz naše sredine, poručuje u uskrsnoj poslanici kardinal Puljić. Uzeli smo za geslo naše sinode riječi sve obnoviti u Kristu. Neka se to dogodi i kroz uskrsnu ispovijed, kroz pokoru koju činimo i kroz pojačanu molitvu i vršenje dijela ljubavi, da sve obnavljamo u Kristu. Tražeći od Boga oproštenje i mir, opraštajmo jedne drugima i ne dopustimo mržnji ni u srce, ni u obitelj, ni u ovu zemlju. Neka Kristov mir, kojega je donio svojim učenicima na dan uskrsnuća, zaživi u nama i među nama. U tom duhu vam želim sretan i blagoslovljen Uskrs. Neka bude ispunjen Isusovim mirom, radošću vjere, te svjetlom koje razgoni svaki strah i ulijeva sigurnost i nadu u životu. Uz poklik sretan Uskrs, sve vas pozdravljam i na sve vas zazivam obilje Božijeg blagoslova. U ovoj godini riječi Božije posegnimo svaki dan za Biblijom, kako bi nam Božja riječ bila putokaz u životu da ojačamo vjeru. Oslanjajući se na Boga, otklonimo sve nesigurnosti. U njegovoj snazi i milosti otkrijemo uporište sigurnosti, poručuje kardinal Puljić.